kojim sadržajem 2016. godine, citiram ga, prosuo i posuo i zasijao sjeme mržnje i agresije. Tu ću ga pitati sutra. Evo, sve je relativno. To je još Einstein sad. Sve je relativno. Hrvatska je apsolutna, ali sve ne znam što znači to relativizirati. To je vjerojatno vokabular iz njegove maturalne radnosti. Je li ovo prepucavanje? Dakle, nije prepucavanje, to sam govorio i jučer, prekjučer gospodinu Mešanoviću sa N1. To ne možemo zvati prepucavanjem jer sam na dan napada na zgradu hrvatske vlade nazvao premijera neomjene nakon 2 sata. Ne samo ponudio suradnju, nego i javno rekao što mislim. Rekao da treba zaštititi zgradu vlade. Dakle, složio se s njim, mada je upitno, jesam li to trebao napraviti, da nam ne treba u tom trenutku sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost. Išao sam mu na ruku, jel ti? Da bi sljedeći dan on u Briselu rekao to što je rekao, i to je sve što je rekao. Naveo je više primjera. Dajte mi jedan primjer. Relativiziranje napada na Markovom trgu, ne dolazak na dan državnosti, ne dolazak na konstituirajuću sjednicu Sabora. Relativiziranje napada na Markovom trgu, je to istina? Nacionalni. Da se vratimo dakle na ovo, još neki primjer od gospodina Plenkovića. Kako ja to relativiziram i što to uopće znači relativizirati? To znači da je ne apsolutiziram, je tako? Dakle, što bi trebalo biti ispravno? Ako relativizacija nije ispravna, onda je valjda apsolutizacija i totalizacija ispravna. Ali ja se nisam nikad ni zalagao za to. Relativiziram napad na Markov, na moja supruga je prošla Hrojdan, rekao vam, dvije minute prije tog napada. Hoćete još? Mislim, to nisam rekao prije 2 dana. Što to znači relativizirati? Koga je nazvao, komu je ponudio potporu i tko je javno pred medijima tog istog dana rekao da zgradu vlade treba konačno početi ozbiljno štititi? Je li to relativizacija? To što je rekao ne znači ništa, a primjeri kojima je to potkrijepio znači još manje. Šta je rekao? Rekao je, mogao bih, ali neću ga nazvat 54-godišnjim šmrtavcem. Pa dobro, okej, okay, to je rekao. Mislim, pa ne vrijeđa to. To je ono, stanite, pogledajte, dakle, zaključite, ne. Ja sam stariji od njega 3 godine, dosta iskusniji. A kakav sam predsjednik, to će, dakle, više sam prošao, više sam vidio i kao predsjednik velike stranke i kao državnik. I nudim suradnju.